Gdje će se i odvijati cijeli program. Tom prigodom, Splitsko-makarski nadbiskup Monsignor Marin Barišić uputio je svim vjernicima u našoj mjesnoj crkvi pismo koje sam vam podijelila. Ovdje s nama je zamjenica gradonačelnika grada Splita, gospođica Jelena Hrgović, koja će nam reći o važnosti toga događaja za grad Split i dati nam organizacijske i prometne informacije. Fra Miljenko Vrabec i fra Žarko Lučić upoznat će nas tijekom odvijanja programa i važnosti samoga događaja. A na kraju ćemo riječ predati vama i vašim pitanjima. Kada završi konferencija za medije, molimo vas da se prijavite vi koji mislite snimati sam događaj ovdje u svetištu, da vam možemo dati propusnice. A iskaznice koje ćete nositi, koje imate, na sam događaj stavite na vidljivo mjesto kako biste mogli nesmetano snimati ovdje u svetištu. Evo, sada predajem riječ fra Miljenku Vrabecu. Hvala lijepo, hvala Isus i Marija. Lijepo pozdravljam sve vas i zahvaljujem na interesu i na dolasku i izražavam dobrodošlicu. Evo, u prošloj godišnjoj godini Božjega milosrđa koje je proglasio Papa Franjo kako bi potakao vjernike na osnovni život kršćanstva, to je milosrđe koje crpi svoju snagu iz Božjeg milosrđa na obraćenje istinski život u vjeri, proglasio je zaštitnicima te godine dvojicu svetaca, kapucina, svetoga Patra Pija i svetog Leopolda Bogdana Mandića. Uz njihove relikvije neraspadnutih tijela, koje su povodom te godine milosrđa boravile u Rimu, Papa Franjo je na pepelnicu 2016. godine blagoslovio i poslao u svijet oko 1700 misionara Božjega milosrđa, koji su većinom bili braća svećnici i kapucin. Jedan od njih je fra Žarko Lučić, koji je prošle godine imao svoj apostolat, koji se produžuje zajedno sa svim misionarima milosrđa i na ovu godinu. Evo, oni su dobili ovlast propovjedanja, poticanja na obraćenje, ispovjedanja, odrešivanja svih grijeha i njihovih bremenitih kazni, kako bi mnogim ljudima koji su, nažalost, na putu grijeha, pružio blizinu spasenja i Božeg milosrđa. I svjedoci smo mnogih duhovnih plodova te godine Božega milosrđa. Jedna od njih je bilo hodočašće relikvije tijela spomenuti svetoga Padra Pija i svetoga Leopolda Italijom, te dolazak relikvije tijela svetog Leopolda Mandića, sjećate se prošle godine, među svoj narod, kako je i sam posmrtno zaželio sveti Leopold. Evo, taj dolazak njegove relikvije u svetište svetog Leopolda Mandića u Zagrebu lani je potakao nekoliko stotina tisuća hodočasnika iz cijele Hrvatske na dolazak i pristupanje sakramentu svete ispovjedi. Iako je već prošle godine tom prigodom kotorski biskup Monsignor Ilija Janić pozvao i zamolio da tijelo svetog Leopolda dođe u njegov rodni grad Herceg Novi u Kotorskoj biskupiji u Crnoj Gori, to tada, nažalost, nije bilo još moguće ostvariti, ali je postalo moguće ove godine. I upravo, zato ove godine, relikvija tijela svetog Leopolda Mandića dolazi u njegov rodni grad u Herceg Novi, a dolaskom relikvije tijela u prošloj godini milosrđa u Zagreb i ove godine u Leopoldov rodni grad Herceg Novi, konačno se i potpuno, barem na kratko, ispunja posmrtna želja svetoga Leopolda Mandića
da njegove siromašne kosti prenesu među pripadnike njegova naroda za dobrobit njihovih duša. Evo i to je osobito važno istaknuti tu Leopoldovu želju za dobrobit njihovih duša. Na putu do Herceg Novog i povratku u Padovu zaustavit će se u nekoliko gradova u Hrvatskoj, u Zadru, Dubrovniku, Splitu i Rijeci, u svakom gradu po jedan dan. A zašto su izabrani baš ovi gradovi? Pa evo, relikvija tijela krenut će u četvrtak, sutra, 14. rujna iz Padove i doći u Zadar, grad u kojem je Sveti Leopold bio poglavarom kapucinskog samostana kroz 3 godine. Taj bivši kapucinski samostan nalazio se uz današnju crkvicu Gospe od zdravlja, gdje će i biti dočekana relikvija tijela Svetog Leopolda Mandića. Potom relikvija odlazi u Leopoldov rodni grad Herceg Novi, gdje će boraviti 15. i 16. rujna, potom 16. rujna dolazi u Dubrovnik, grad i županiju koja je cijela posvećena pod Zagori zaštitu Svetog Leopolda Mandića, gdje će ostati do 17. rujna. A 17. rujna relikvija dolazi u naš grad Split, jer se upravo u blizini Splita nalazi mjesto Zakučac, kraj Omiša iz kojeg su porijeklom roditelji Svetog Leopolda, Petar Mandić i Dragica Ružina Carević, a prema nekim zapisima Sveti Leopold je kao mlad redovnik kratko bio i posjet ovdje našem samostanu i svetišću Gospe od Pujišana u Splitu. Nakon Splita, relikvija tijela 18. rujna odlazi u Rijeku, grad u kojem je Sveti Leopold boravio nekoliko mjeseci kao ispovjednik i potom se 19. rujna vraća u njegov matični grad, samostan, kapucinski samostan u Padovi. Evo kako će izgledati program dolaska relikije tijela u Splitu, imate jedno na svim ovim papirima koje smo vam predali, možemo reći. Dakle, program će na prostoru svetišta započeti već u 17 sati pripravom i pokloničkim bogosluženjem. U 18 sati je svečani doček relikvije, svečana procesija Pojšanskom ulicom i ulazom u svetište, molitva i počast relikvije. U 19 sati je svečana koncelebrirana sveta misa koju će predvoditi naš nadbiskup monsignor Mari Barišić, a u 20 sati započinje večernja molitva častoslova koju će zajedno sa svim prisutnicima, svećnicima i redovnicima, redovnicama grada Splita predvoditi kraljevački bogoslovi od 21 sat do jutra kroz cijelu noć. U našem će svetištu biti bdjenje, mogućnost obilaska relikvije, molitve i pristupanje sakramentu ispovjedi za sve vjernike, a sljedećeg dana u ponedjeljak 18. rujna u 5 sati ujutro je rana sveta misa koju će predvoditi don Tomislav Čubelić, katedralni župnik. Potom u 6 sati je svečana molitva jutarnje iz molitve častoslova koju će predvoditi redovnici i redovnice grada Splita. U 8 sati ujutro je sveta misa koju će predvoditi provincijal Hrvatske kapucinske provincije fra Jure Šapčević, naš provincijal, i oko 9 sati molitva oproštaja i odlaska relikvije u pravcu Rijeke. Evo nekoliko organizacijskih informacija. Relikvija tijela Svetog Leopolda Mandića, dakle, dolazi u grad oko 18 sati. Prilikom dolaska pratnja će kratko zastati ispred samostana Klarisa, da sestre mogu izraziti štovanje. Nakon toga relikvija dolazi na Pojšansku ulicu gdje će se formirati procesija i u svečanoj procesiji ući u svetište. U vrijeme dolaska biti će kratko zatvorena za sav promet ulica Kralja Zvonimira na području Osječke ulice do Pazara i Pojšanska ulica od Pazara do Osječke ulice, a za tijek svetih misa i bdjenja biti će posebno uređen i reguliran ovaj naš prostor oko svetišta i okolnih ulica na kojem će se moći pratiti molitva svete mise i pristupati sakramentu ispovjedi. Evo već unaprijed molimo sve, dakle, vjernike i sve ljude koji će doći da slušaju upute policije i redara i predvoditelja bdjenja kako bi vladao, kako bi dostoji
na otvorenom prostoru oko svetišta, dostojanstveni red i mir i normalno funkcionirao promet. U slučaju lošeg vjernika, u slučaju lošeg vremena, vjernike molimo da ponesu kišne kabanice, ne kišobrane, kako ne bi smetali jednim drugima i radi sigurnosti, te također molimo sve da za dolazak do svetišta Gospod Poišana koriste isključivo linije javno-gradskog prijevoza, ako dolaze s svojim osobnim automobilima, neke ostaje negdje u gradu, kako bi, dakle, bilo što prohodniji ovaj dio grada. Prilaz svetištu kroz ulicu Kralja Zvonimira, od Osječke ulice do ulice Slobode, biti će dopušten samo za hodočasničke autobuse i autobuse gradskog prijevoza, a Poišanska ulica na tom istom potezu, dakle, od ulice Slobode do Osječke ulice, te Viška, dio Viške i Vukče, kako piše ovdje u priopćenju, će također biti zatvorene za sav promet zbog prisustva većeg broja vjernika od nedelje 17. rujna u 16. sati do ponedjeljka 18. rujna u 20. sati, dakle za vrijeme cijelog trajanja boravka relikvije u svetištu. Evo, to je većinom sve što se tiče informacija, točno imate sve, dakle, ponuđeno i napisano na ova dva priloga koje smo vam dostavili, tako da ih možete koristiti. Evo, predaje riječ gospođi Jeleni, do gradonačelnici grada Splita, koje ujedno i zahvaljujemo, ujedno i gradonačelniku i cijeloj organizaciji grada na doista, evo, kvalitetnoj komunikaciji i suradnji u organiziranju svega ovog događaja koji je za naš grad vrlo bitan i povijestan, jer mislim da se više nikada, daj Bože, ali ne skoro, se neće ponoviti. Hvala i vama, Čisto, hvala doista na ovom vrijednom pozivu i doprinosu da se cijeli ovaj događaj zbije u Splitu. Znate i sami, kad u grad dolazi jedan poseban gost, da treba napraviti nekakve posebne dobrodošlice, da tako kažem. Vidjeli ste me u dolasku ovdje da su moji pozdravi i s vama bili različiti od pozdrava s prijateljem. I u ovakvoj jednoj situaciji rekla bih da u grad Split dolazi netko vrlo poseban i kao gosti, kao prijatelji, kao jedna dobra pozivnica dragim ljudima i da se upute u grad Split i zato dolazak relikvija Svetog Leopolda Mandića u Split nije samo dolazak u Split, nego i hodočašće koje će uslijediti gradu. Ovo je sasvim sigurno i velika čast za grad i za sve njegove stanovnike da imaju ovakvu iznimnu priliku da se susretnu na jedan poseban način s nekim ko otvara priliku za drugačiji susret i za drugačije promišljanje života. Ono što grad Split doživljava zapravo ovakvim događajem je doista posebno sudjelovanje i posebno uključenje u program čiji tijek već zapravo dobrim dijelom i znate, ono što je možda najvažnije u ovom dijelu istaknuti jest da će Split sasvim sigurno na jedan mali, kratki trenutak biti središte svijeta i događanja i svih onih koji su ranije odlazili u Padovu na ovakva hodočašća i susret sa Svetim Leopoldom, sad će to biti moguće i u Splitu. U organizacijskom smislu ono što je možda najvažnije istaknuti, a to je posebna regulacija prometa koja će biti u Poišanskoj ulici, Zvonimirovoj ulici, i u tom smislu upućujemo i svojevrstan apel građanima da poštuju taj dio, da poštuju izvanrednu prometnu regulaciju i da na dostojanstven način isprate ovu priču ili da joj se priključe ukoliko to žele. Vjerujem da je svima vama također drago i da ste svjesni koliko je ovako jedno događanje važno i za grad i koliko je ovo jedna iznimna prilika koja se doista ne ponavlja dva puta. Eto, toliko samo. Već u 17 sati biti će mogućnost za sve one
koji budu došli da se ispovjede ovdje u našem dvorištu ispod ove tende. Biti će nekoliko svećenika koji će ispovjedati do 19 sati, a onda nakon svete mise od 19 sati biti će mogućnost ispovjedi za sve one koji to budu htjeli nakon što obići tijelo Svetoga Leopolda ovdje ispred crkve na nogometnim terenima. Također će biti upute. Zato je veoma važno da svi koji budu dolazili da evo naprave i jedan svojevrsni ispit savjesti, jer znademo da je sveti Leopold svetac pomirenja i da samo onaj koji zaista ljubi i poštuje Boga i koji promišlja o samome sebi, o svome životu, shvatit će da uvijek ima i postoji nešto za što se treba pokajati. I upravo zbog toga bit će dovoljan broj svećenika koji će biti svima na raspolaganju koji se budu htjeli ispovijediti. Evo ono što je meni također palo na pamet i što je na neki način moje osobno mišljenje kada sam promišljao zašto sveti Leopold dolazi u Crnu Goru i u Hrvatsku. Istina jest da je to obljetnica njegova rođenja, 150. obljetnica rođenja se bilo prošle godine. On je svetac pomirenja, ali isto tako možemo reći jedan od pionira ekumenizma. Mi znademo što se događalo u ratu, pogotovo što se događalo u Dubrovačkom, na Dubrovačkom području. Ono što je meni palo na pamet, budući da se taj njegov i crnogorski narod pokajao za sve ono što su učinili, svetac dolazi da im kao svetac pomirenja donese to sigurno Božje oproštenje, ali isto tako da osnaži i da ojača još više veze i povezanosti između našega hrvatskoga naroda i crnogorskog naroda. Na ovim lokacijama o kojima sam sada pričali i prošli puta kad je svetac dolazio u Zagreb, dio medija je s nipodaštavanjem govori o tom događaju, vjerojatno se možete sjetiti da su neki nazivali to ruljom. Kako vi gledate na to da u dijelu Hrvatske, tada su nevladine organizacije prešutile tu uredu, kako vi gledate na to da se upravo na sveca pomirenja gleda se, u dijelu medija gleda na statno nipodaštavanje? Evo, ja ću odgovoriti na to pitanje. Očekujemo sigurno preko 30.000 vjernika, hodočasnika, ne znamo točan broj. Međutim, kao što se to uvijek nekako običava, uvijek će se naći nekih komentatora, da tako kažem, što god da vi učinite, što god da se događa, uvijek će komentirati. A uvijek je, na poseban način, su ti zlobni, da tako kažem, komentari upućeni, pogotovo kad je crkva u pitanju ili kad su nekakvi događaji koji su vezani uz crkvu. Prema tome, i sam kao vjernik, a pozivam također i sve vjernike da se jednostavno ne obazuju na takve komentare, jer uvijek blizina sveca, odnosno uvijek gdje je Bog nekako na osobit način prisutan, javlja se i glas zloga.